Poštovani gledatelji, dobar vam dan i dobrodošli u posljednji emitirani TV Obločac. U Križevcima je i ove godine obilježen Dan mimoza u organizaciji Kluba Agata. Pogledajmo. Rak vrata maternice jedan je od najčešćih tumora kod žena, a od njega godišnje u Hrvatskoj umre više od 100 žena. Upravo zbog toga, svake godine diljem Hrvatske obilježava se Dan mimoza, kako bi se građani educirali o prevenciji i liječenju raka vrata maternice. Dan mimoza obilježen je i u Križevcima, u organizaciji Kluba žena s bolestima dojke Agata, koje su građane uputile na važnost cijepljenja i redovitih pregleda podjelom letaka i mimoza. I evo na današnji dan ovdje obilježavamo Dan mimoza. Mimoza nam predstavlja simbol jedan da više obratimo pažnju na oboljenje grlića maternice. Tu bih htjela reći da bi se mlađe populacije, recimo u 8. razred i srednje škole, da se podvrgnu obaveznom cijepljenju, a obavezno cijepljenje je kao preventiva da se kasnije ne bi obolilo od karcinoma grlića maternice. Kao što je mimoza simbol oboljevanja od grla maternice, tako imamo i narcise koje su simbol oboljevanja od raka dojke, pa imamo kesten koji je simbol oboljevanja od raka prostate. Ko što pratimo stalno u medijima i čujemo, dobna granica oboljevanja od raka se jako, jako spušta. Sve više mladih koje oboljevaju od bilo koje vrste karcinoma. Stoga bi bilo dobro da se svi koji dobiju poziv odazovaju na nacionalni program ranog otkrivanja raka dojke koji je osigurala država. Svi pregledi su besplatni. Zato kad dobijete poziv, nemojte to ignorirati. Otiđite, poslikajte dojke, otičite kod ginekologa, otičite kod urologa, jer svaka bolest koja se na vrijeme otkrije, postotak izlječenja je i do 90%. Ako niste dobili poziv, imamo i samo pregled dojke. Mi kao udruga Agata organiziramo predavanje o samopregledu dojke, međutim odaziv na ta predavanja je jako mali. Počeli smo sa školskom djecom da smo napisale pozive, dale djeci u školu da odnesu svoje mami, mami, baki, strini, kumi, taj poziv da se odazovu na predavanje i od, ne znam, recimo 60 poziva, ako su došle 3-4 žene, odaziv nikakav. Zato smo krenule sad u srednje škole, u dogovoru sa ravnateljima škola i profesorima koji predaju biologiju, da u sklopu predmeta biologije u 3. razredu škole, kad se uči o ljudskom organizmu, da se i mi održimo jedno predavanje o samopregledu dojke. Odaziv učenika je jako dobar i jako su zadovoljni. Ove godine smo krenuli i sa anketom, da vidimo koliko ipak žena i muški naravno oboljevaju, 1% vode brigu o svojem zdravlju. I točno se vidi odlazak na mamografije se primjećuje da je u porastu kod onih koji su dobili mamografski poziv, a samo pregled dojke, pa dobar je postotak, zadovoljni smo s tom anketom, tako da ćemo i dalje nastaviti s tom anketom i ove godine. Obuhvatile smo škole, pa smo bile na obrtničkom sajmu, pa smo bile u domu zdravlja, anketa je bila anonimna. Što se tiče rada naše udruge, nas u udruzi imamo 45, od toga polovica su žene koje su prošle oboljele od raka, a druga polovica su podupirajuće članice. One pomažu oboljelim ženama, skupljamo se na kreativnim radionicama na kojima izrađujemo razne predmete prigodom Uskrsa, Božića, Nove godine, koje onda prezentiramo našim građanima da vide da nismo samo na trgu i da kupimo novce, nego da i mi radimo.
a izlazak na trg i bilo kakvo predavanje, sve želimo potaći ovoga žene i građanstvo da vode brigu o svojem zdravlju. Vincekovo je dan kada svaki vinogradar mora posjetiti svoj vinograd. Tradicionalno druženje i ove godine priredila udruga Bilikum iz Križevaca. Pogledajmo prilog. Svaki pravi vinogradar koji drži do sebe i svog truda otputiti će se za Vincekovo u Gorice, svom vinogradu. Tu će gazda ritualno odrezati nekoliko, uglavnom tri grančice, s tri pupa, koje će potom staviti negdje u kući uz prozor da bi se nagađalo kad grančice potjeraju kakva će biti godina. Orezani se trs potom obredno poškropi, krsti starim vinom te izvijese kobasice, koje znakovito naznačuju želju za plodnošću i dobrim urodom. Sve je to po bučkoj navadi praćeno pjesmom i svirkom, a kako pravi domaćini nikada ne idu u vinograde sami, to će odmah počastiti nazočno društvo. Vincekovo je i ove godine održano u organizaciji Udruge vinogradara i vinara Bilikum Križevci, a održano je u vinogradima Šebre pokraj naselja Pesek. Cukrene pajdašice, preštimane pajdaši, evo skupili smo se ovdje danas da proslavimo Vincekovo po križevačkim statutima u Šebrima na ovom lijepom bregu pokraj Križevaca, gdje su vinogradari i vinari udruge Bilikum i oni koji nisu pozvali nas da ovdje obilježimo Vincekovo kako se šika i patri. Kak križevački statuti nalažu, da se podružimo, da jednu pajdašiju prenesemo dalje, ne samo na članove udruge, nego i van članova udruge. Također i podijelimo naše druženje sa gostima koji nam dolaze iz Varaždina, Zagreba, pa iz drugih dijelova Hrvatske. Možda čak jednog dana će doći i izvan Hrvatske, pa nam bude još malo i šire i ljepše. Evo, kako običaj je, moraju se odrezati tri lozice sa tri pupa, staviti u prozor, gdje će onda se vidjeti kako će se one kretati i kako će nam godina urodnosti biti. Ne, pretresli smo ga prije nego kaj došao. Ne, Ceremonijal Vincekova po križevačkim statutima vodio je Martin Bilikum II. Svekriževečki, a mnogobrojni posjetitelji kroz sve su vinograde išli od kljeti do kljeti, kako bi kod svakog vinogradara odradili rezanje trsa i škropljenje starim vinom uz obješene kobasice na trs. Mi pred tobom ponizno stojeći i moleći prosimo te, sveti Vincek, skrušeno za pomoć da očuvaš naše gorice, naše goričare, težake, kak i sve trseke naše, grozdje i kleti, kaj bi nam zdravo bilo po cijeloj leti. Sveti Vincek, očuvaj nas od huze, hude zime, od pramaletnoga mraza, od paklenske vrućine, deževnoga leta, pirika i sakojačega drača, peronospore ljute i filoksere lisne, od tuče ledene, od strele nebeske, od jogna žarečega i žulov krvavih, od žeđi kraj lagov, od napasnih međašic, od praznih lagvov i od malog priroda, od pijanca koji ti niš ne razme i nezaustavljivog širenja fitoplazme, od praznih napuštenih sele i gorinskoj više nigdo ne dela, od poljoprivredne politike i premalog gorica mamotike, od šupljih vinskih kaca i v saboru navek isti faca. Očuvaj nas, sveti Vincek, molimo te, molimo te, take. Očuvaj nas, molimo te, sveti Vincek, od svega, kaj bi našem tršju, grozdju, mošteku, vinčeku, kletički, kak i jednako svim našim vinogradarima i pajdaši naškoditi moglo. Amen. Amen. Evo ga, zalivamo te trsek sa ovim starim vinom, nek preh tebe primi sebe
i svi naši trsegavica iste osobine, kak su zdravi rast, zreloća, slatkoća, jakost, kaj bi mogli žedne napojiti, trudne okrepiti, dužne razveseliti, starce pomladiti, zimogrozde zagrijati, vruće rasladiti, usamljene utešiti, a zaljubljene nebeske visine zignuti. Toga riš, toga sad. Evo trsek iz blagoslova svetog Vinceka, režemo tri lozice tvoje, žnjimi po tri puka koji ne zna još će trdi spiju. Prenesli bumo u toplinu hiže, metali u vodu na obločec, da se vidi kako urodilo na leto. Udruga Maslačak nakon nešto više od godine dana održavanja humanitarne akcije Udruzi Maslačak pomozi da svoj kombi vozi, sakupila je sav potreban novac. Ovoga su tjedna otišli po svoj kombi. Pogledajmo doživljaje članova udruge. Nekoliko članova Udruge Maslačak putovalo je u Koprivnicu kako bi preuzeli novo kombi vozilo. Ostali članovi su čekali dolazak kombija kod kuće u Gundulićevoj ulici. Svi zajedno smo dugo čekali ovaj dan, kada je kombi konačno stigao i kada će olakšati svakodnevni rad udruge i nitko nije krio oduševljenje. Kroz humanitarnu akciju Udruzi Maslačak pomozi da svoj kombi vozi provedene su brojne aktivnosti u koje se uključilo puno dobrih ljudi, na čemu im svima hvala od srca. Evo, danas smo ovdje ispred naše kućice i našeg kombija koji smo kupili kroz humanitarnu akciju Udruzi Maslačak pomozi da svoj kombi vozi. Ta akcija je trajala godinu dana, kroz akciju su provedene brojne aktivnosti, bilo je humanitarnih koncerata, plesali smo, igrali su nogomet za nas, boćali su se, evo, prodavali smo slike, imali smo akciju kupljenja plastičnih čepova, staroga papira, stvarno puno. Evo smo i mi uložili truda i evo cijela zajednica se uključila. Hvala svima od srca, evo od svih nas. Evo, svi su se uključili onako kako su mogli i evo mi smo svi zajedno došli do našeg cilja. Kombi će nam jako pomoći u našim svakodnevnim aktivnostima. Tu akciju smo zapravo pokrenuli zbog članova koji ne mogu dolaziti u poludnevni boravak, nemaju svojega prijevoza, tako da ćemo ih evo voziti ovim našim kombijem, ali ćemo ići na susrete sa drugim udrugama, ići ćemo na natjecanja i tako, evo, iskoristit ćemo ga skroz. Posebno su radosni i veseli bili članovi Udruge Maslačak, koji su opisali kamo sve planiraju ići svojim kombićem, što sve žele posjetiti i na kojega način koristiti. Ja vozim kombi, ja sam vesel da šalje kombi nove. Kam ćemo ići? Išli ćemo na natjecanje s onom tenisu i to bilo na bazenu u Koprivnicu i to bilo to. Evo, veseli smo kad došao kombi, da možemo ići na more i svi znamo za njega koji su donavali donacije za kombi. Ja se sjetim što je kombi došao tu, da se moramo voziti u Koprivnicu, na bazene, na natjecanje, na druženja, svukut u Ludbreg, Koprivnicu, Karlovac, Đurđevac i hvala svima što su pomogli u donaciji. Dragi maslačci, ekipa TV Obločica želi vam sretan, veseo i siguran put na svakom vašem putovanju. Automoto klub Križevci jedan je od najuspješnijih sportskih ekipa u Križevcima. 19 godina uzastopno prvaci su Hrvatske, a ove godine pokušati će osvojiti još jedno ekipno postolje i pokazati sportsku dominaciju 20. godinu za redom. Pogledajmo planove. Posjetili smo Automoto klub Križevci, gdje nas je ugostio domaćin, tajnik kluba Stjepan Peršin. Obzirom da su križevački motociklisti protekle godine 19. godinu zaredom postali ekipni prvaci Hrvatske u cestovnom motociklizmu, popričali smo s tajnikom o tome kako je za klub bila protekla godina, gdje su sve nastupili naši dečki, s kakvim motociklima i u kojim su to sve disciplinama pobjeđivali i natjecali se. Pa evo ga, počela je 2019. godina, već su počele pripreme, jasno za, kao i svi sportaši, tako posebno motociklisti, vrše pripreme.
Pa i mi kao Automoto klub Križevci jasno sređujemo dojmove, sređujemo rezultate, a rezultati su 2018. bili izuzetno dobri. Znači, treba spomenuti 18 disciplina u Hrvatskom motocikličkom savezu, a mi nastupamo u 6. Znači, imamo našu najelitniju disciplinu, to su brzinci, gdje je Mirko Zidorić ove godine svoje prvo mjesto, gdje su gotovo svi vozači bili iz Križevaca. Ajde, ušli su nam tu neki dečki iz Oroslja, tak velim, na Postolja i Zagreba. Ali ono čemu smo se mi posebno veselili, svakoj pobjedi se veselimo, ali pobjedi Ivana Viška nakon povreda smo se posebno veselili na svakoj utrci i na kraju Ivan Višak je prvi u klasi 600. Sigurno je da je Denis Petric imal izuzetno težak zadatak. On je kao novi u klasi 1000 postao je godine viceprvak Hrvatske, znači drugi je iza Darija Horvata, čak ga je pobjedio na jednoj utrci po loše vremenu u Požegi, što daje naslutiti da Dariju Horvata 2019. neće baš biti svagdje jednostavno i lako, mada je to izuzetno veliki motociklist, veliki sportaš, mada nije težak, ali je veliki sporavi sportaš, pravi motociklista. I veseli nas da naši motociklisti iz Križevaca, evo, Denis Petric ove godine bio drugi, su razlog za, tako da vedemo, jedno pozitivno gledanje u 2019. jer smo u ovoj 2018. godini osvojili prvo mjesto kao klub i to je jedan kontinuitet kojega bismo 2019. htjeli zaokružiti. Mislim, ne smo si to zadati kao da baš moramo, jer to je uvijek u sportu teško, ali pokušat ćemo jasno da sa brojnim vozačima koje imamo budemo ponovno prvaci Hrvatske 2020. od 2019. 20. puta. Nadam se da je to ostvarivo. Jasno, treba imati sreće. Mi velimo Križevčani Božeg blagoslova, tako da Sveti Marko je s nama i blagoslov motociklista i biciklista koji je isto tak na uskrsni ponedjeljak sigurno tome pridonose, a to je potrebno svim vozačima. Znači, sve ovo što radimo vezano za motosport je s ciljem povećanja prometne sigurnosti prometa na cestama, pogotovo za motocikliste, koji su jedna od najugroženijih grupa sudionika u prometu, na dva kotača i posebno ako oni sami ne vode brigu o sebi, na to je veliki problem. Tako da je motoreli i motoslalom baš cestovna utrka, znači gdje je ove godine obitelj Koren dominirala i zahvaljujući odličnim vožnjama i Ljubomira, znači tate, a i njegovog sina, Marija, kao i Mihajla Prožeka, smo osvojili prvo mjesto. Znači, ako u brzinci imamo puno vozača, imamo dva prvaka, ovdje smo imali tri vozača i tri prvaka, definitivno, to je najrentabilnija klasa bila 2018. godine za motoklub Križevci, jer smo sa malo vozača uspjeli to pokriti. To naime neki klubovi prakticiraju, mene veseli da se probudila Slavonija, da je Požega ta koja nakon dulje vremena ima i timskog prvaka u oldtimerima, to je gospodin Pavelić Krešo, dosta dobro slaže svoj tim, ove godine 2019. planira isto tako napraviti klub, pa i našim vozačima, znači to su braća Peklić. Da, gledajte, i žao nam je svakog vozača koji ode, ali isto kao i u svakom sportu, tako i drugi dolaze k nama, nema nikakvih razloga da ne dopustimo ili da stvaramo nekakav problem tim vozačima koji žele voziti nekom drugom klubu. Kroz timove, kroz klubove jasno pripomaže se vozačima u tom skupom sportu. Tako da, vraća se na motoreli, znači obitelj Koren i Mihajl Prožek su osvojili prva mjesta i Križevci su prvi i u motoreli, u motoslalomu. Ono gdje smo mi izuzetno dobri, to je jasno disciplina skuteri, tako da smo i tu prvaci Hrvatske, tu su naši dečki isto izuzetno dobri bili, kao što je to bilo jasno i kod oldtimer discipline, gdje se naš da tako velim, stariji vozač, mada se kod oldtimera ne broje godine, vozači nek se broje godine motocikla,
ali on ima i dosta godina, znači to je tata Rončević koji je izuzetan vozač, vozi dvije klase i tu nam je samo 5 bodova falilo da budemo prvaci Hrvatske kao klub, znači tu smo drugi. 2018. godina bila je zaista uspješna za križevački motociklistički klub, ali osim natjecateljskog dijela, Automoto klub Križevci organizira brojna preventivna događanja za naše najmlađe sugrađane, vrtićance i školarce. Brojna su takva događanja pred nama, koja nam je ukratko opisao tajnik Peršin. Gledajte, 2019. godina je već plan napravljen i sigurno je da preventivno smo već krenuli, znači po 5. razredima se vrši osposobljavanje učenika 5. razreda za vozače bicikla, u 5. mjesto je polaganje ispita za vozače bicikla, tako da je taj sinski period usmjeren na osnovne škole, Vladimir Nazor škola je završena, znači to je podrška nastavnicima tehničkog odgoja gdje naši instruktori pripomažu maksimalno da se sva djeca osposobe i da rezultat bude što bolji. Znači, provjera znanja za vozače bicikla, malo je to sad, da tako velim, dignu to na jednu višu razinu. Testovi su online, znači, piše se kao ispit za B kategoriju. Vozi se na biciklu, ali mislim da to treba biti zadovoljstvo za sve klince, turice, dečke. Mi smo kao Križevci imali nekoliko dobrih natjecatelja na prvenstvu Hrvatske koji su nastupali za Hrvatsku, za Hrvatski autoklub van granica Hrvatske na prvenstvu Europe. A blagoslov je bio u Gornjem Dubovcu, jasno uvijek je to sjećen naše poginule hrvatske branitelje, naše križevačke branitelje u periodu ratnika, odnosno sad ovaj novi prostor, tako da to malo pomiješamo i za Uskrsa, znači blagdansko raspoloženje, a onda opet zajedničko druženje, obično uz grah. Motociklisti su posebna jedna skupina ljudi, mi smo proglašeni gradom motociklizma i sigurno je da je to zasluga izuzetno velikog broja ljudi, znači Križevčana koji gotovo nemate kuće u Gornjem gradu, a da nema barem jedan motocikl, i to je ono na što treba biti ne ponosan samo, nego treba voditi brigu o tome da ljudi ne stradavaju, da vozila budu ispravna, da svi imamo kacigu na glavi, i s tim jasno se počinje, jasno u 6. mjesecu, već i prije sa dječjim vrtićima, u dječjim vrtićima koji jesu, ali i djecom predškolske dobi. Treba reći da ove godine Hrvatski autoklub ima akciju Klik, znači to je akcija koja je usmjerena prema srednjoškolcima, znači mladim vozačima. 6. mjesec je, odnosno 5. mjesec je Reli Kalnik, početkom 5. mjeseca. Reli Kalnik je za mlade vozače, znači učenike srednjih škola, srednje škole Ivan Seljanec, srednje gospodarske gimnazije. Ove godine očekujemo 15 vozača. Prošle godine je već bilo natjecanje između ekipa škola. Sama moto utrka, kao što smo rekli, je u 6. mjesecu već tradicionalni datum. Našli smo dogovor zajedno da naša grko-katolička biskupija normalno ima svoj liturgijski program tjedan dana prije, tako da moto utrka ove godine bude išla, a da ne smetamo kod tih svećanosti. I vjerujem da će biti na istoj razini kao i prošle godine. Jesen je početak školske godine, znači u jesen imamo prvo znanje, prometno znanje ili sigurno školu s hakom ili poštujte naše znakove, gdje se zajedno i policija i policijska uprava, Koprivničko-križevačka, policijska postaja Križevci, Hrvatski autoklub, autoklubovi i dječji vrtići i osnovne škole svi zajedno uključujemo. Prošle godine su bile prekrasne ove torbe za svakoga učenika ili učenicu prvog razreda. Isto tako marame od županijske uprave za ceste. Dragi gledatelji, sljedećim se prilogom opraštamo od vas. Kako smo već najavili, gasi se TV Obločec, a naši gosti u ovotjednoj emisiji kratko su komentirali našu emisiju kao i njeno gašenje. Dragi naši gledatelji, pratioci, prijatelji TV Obločica, došli smo do samoga kraja. Ne današnje ili ovotjedne emisije, nego do prestanka emitiranja TV Obločica. Gasimo ovu našu jedinu prigorsku televizijsku emisiju i više se neće snimati i proizvoditi. Sve ovo vrijeme nama ste bili bitni upravo vi, naši dragi gledatelji, te smo se unazad 6 godina trudili snimati i pratiti upravo vas, objavljivati vaše priče i da upravo vi budete prikazani u našoj emisiji.
No, to je sada iza nas. Ekipa TV Pločica želi vam se zahvaliti na svim ovim godinama vjernosti, gledanosti, sugestiji, pohvali i kritiki, ali i na partnerstvu i prijateljstvu kroz naše emisije. Veliko vam hvala svima još jednom, a zahvala ide i vrijednoj ekipi TV Pločica, voditeljici Jeleni i snimatelju Stjepanu. Najsrdačnije vas pozdravljamo. Evo, iskoristila bi ovu priliku da se zahvalim našem križevačkom TV Obločicu koji nas je pratio kroz sve naše akcije i sva naša događanja. Bili smo jako zadovoljni i sad čujemo da više nema suradnje između grada i televizije Varaždin. To nam je jako žao i ne znam, ako mi možemo nešto pomoći, mi ćemo ovoga pomoći. Ali nam je žao što nas više nećete moći pratiti i da ljudi vide s kojim aktivnostima se mi bavimo i da nismo samo radi skupljanja novaca, nego da smo zato da pomognemo ljudima da se riješe straha kod otkrivanja bolesti, a i oni koji su zdravi da vode brigu o svojem zdravlju. Na kraju bi se možda zahvalio malo i tebe Obločicu što nas svih ovih godina prati ovako uzorno, lijepo i što nam pomaže u realizaciji svih naših dosadašnjih manifestacija i šteta što više neće moći u ovom obliku se prenositi, pogotovo na TV Obločicu. Pa evo, pošto je ovo zadnji TV Obločic, ja bi se ovako i javno zahvalila ekipi i obitelji Belušić koji su stvarno evo, pratili sve naše akcije. Žao mi je što je ovo zadnja emisija. Evo, hvala im od srca i hvala evo svima koji su gledali TV Obločic i putem TV Obločica pratili naš rad. Pa moram biti, malo ste me iznenadili da se TV Obločac zgasi, da je to zadnja emisija. Ja još uvijek mislim da nije zadnja, da će se iznaći nekakva rješenja, jer mi kao sportaši smo i imamo Kreator TV, imamo sportsku televiziju, ali mislim da je TV Obločac i Varaždinska televizija bila prozor zapravo kroz kojeg su se vidjeli svi naši rezultati i mislim da je Moto klub Križevci bio često puta vaš gost i imali smo dosta tih informacija iz našeg kluba kao i za auto Moto kluba Križevci i o svim preventivnim aktivnostima kojima smo mi govorili kao klub, a zapravo je to bilo preneseno i na druge klubove. Tako da ja vjerujem da budete još našli nekakva zajednička rješenja zajedno sa Varaždincima, tako jedan znači sa domaćinom, Varaždinskom televizijom i da informacije iz Križevaca ipak budu dostupne kao i do sada. Bilo bi šteta da informacije iz Križevaca nema, no dobro, ako je tak, ja se zahvaljam svim gledateljima koji su nas pratili sve ove emisije i želim im puno zdravlja i uživanja u sportu, posebno motosportu, i puno sigurnih vožnji cestama križevačkim i svim cestama svijeta. Hvala vam lijepo. Poštovani gledatelji, bilo je to sve u ovotjednom TV Obločicu. Bila je ovo naša posljednja emisija. TV Obločic prestaje se proizvoditi i emitirati u programu Varaždinske televizije. Još vam jednom zahvaljujemo na višegodišnjem praćenju i prijateljstvu. Dragi gledatelji, lijepi vam pozdrav i doviđenja.